Otkada su se prije nekoliko godina pojavili na tržištu, infracrveni paneli postali su jedan od najčešćih zahtjeva pri uređenju interijera. Infracrveni paneli su prije svega estetski vrlo atraktivno rješenje, jer se mogu postavljati na strop ili zid, ovisno o željama klijenta i potrebama prostora. Broj panela za određeni prostor određuju savjetnici nakon detaljne izmjere, a potom rade procjenu financijskog ulaganja i potrošnje. Prvobitna instalacija infracrvenog grijanja je znatno jeftinija od ostalih vrsta grijanja, a sami paneli ne zahtijevaju nikakve servise niti održavanje, te ne morate imati dodatne prostorije tipa kotlovnica. Ekosenovi paneli imaju garanciju od 15 godina, a vijek trajanja panela je 30 plus godina. Paneli se mogu ugrađivati na strop ili na zid, a konkretno u ovom slučaju gospodin David je svoje panele ugradio na zid te na njih stavio slike, to jest vizuale po vlastitom izboru. Infracrveni paneli rade tako da zagrijavaju predmete u sobi, a onda ti predmeti emitiraju toplinu u prostor, ravnomjerno pa su učinkovitiji od ostalih sustava grijanja. Važno je naglasiti da se paneli u potpunosti proizvode u Hrvatskoj. Infracrveno grijanje spada među najzdravije vrste grijanja, a uz zdravstvene benefite bitno je naglasiti veliku financijsku uštedu pri potrošnji. Kuća našeg klijenta ima 120 metara kvadratnih, a potrošnja za ovu godinu mu je bila ispod 180 eura. Panelima se lako upravlja pomoću Wi-Fi Sun regulatora, na kojem je moguće provjeriti potrošnju električne energije. Potpuno je nebitno na kojoj se lokaciji nalazite, dakle vi možete upravljati sa panelima čak i iz druge države.